Ono što je Venecijancima Sveti Marko, ono što je Dubrovčanima Sveti Vlaho, to je Spličanima njihov Sveti Duje. Ovaj sirijski izbjeglica stekao je na početku 4. stoljeća vječnost oltara. Mučki je ubijen u nekoj od solinskih arena. Legenda kazuje da ga je osobno ubio sam car Dioklecijan. Danas Sveti Duje ima svoju katedralu upravo u mauzoleju svoga krvnika. Njegove relikvije položene su ondje gdje rimski car Dioklecijan vjerovao da će zaslužiti vječnost. Rijetki su takvi slučajevi u kršćanskoj povijesti. Rijetki su slučajevi u kojima su krvnik i njegova žrtva, u ovom slučaju Sveti Duje i car Dioklecijan, u takvoj blizini, da se nađu osuđeni na vječni suživot. To je paradoks grada Splita. Ta je činjenica, nažalost, uzrok ponešto iskrivljenog, ponešto jadnog, strašnog običaja splitskih orjunaša i leftarda, koji se godinama uporno trude umanjiti Dujmovu slavu i naglasiti kako je pravi zaštitnik Splita, ne njegov svetac, nego ubojica toga sveca, car Dioklecijan. Toj zločudnoj tezi suprotstavljene su neke važne činjenice. Jedna je od njih da u današnjem Splitu, u carskom mauzoleju, nema više tragova Dioklecijanovih. Njegov mauzolej grobnica je onoga kojeg je on mučki ubio. Tako se dogodilo da je čovjek koji je želio postati bog, a to je bio car Dioklecijan, zamijenjen onim koji je bio sljedbenik Kristov, sljedbenik onoga koji je, premda bog, odlučio postati čovjekom kako bi skupio grijehe svijeta. I dogodilo se da istina pobjedila. Tako to obično bude na kraju. Hrvati inače žive u istini, pa im se istina naravno dogodi na kraju. Dogodilo se da je poniznost pobjedila. Vječnost je stekao onaj kojemu su sanduk s relikvijama mogla podići jedino nevina dječica. Naime, kada su Dujmove zemne ostatke prenosili iz Solina u splitsku katedralu, svećev lijes sa poda nisu mogli podići ni najsnažniji muškarci, ni svećenici koji su se tu okupili. Mogla su ga podići samo nejaka dječica od grijeha čista. Tako je i danas. Samo oni koji mogu ovome čovjeku koji leži u tom mauzoleju carevom danas pristupiti čista srca. Samo njima omogućeno je da shvate paradoks svećeve svetosti i Dioklecijanove uzaludnosti. Samo oni mogu shvatiti žrtvu onoga koji je za vječnost osvojio mauzolej cara. I na kraju želim svim Splićanima zaželjeti sretnu Sudamiju i puno duhovnog mira.